Kako bismo se uvjerili da se Katolička crkva i njezine mnogobrojne institucije i redovi brinu o ljudima u poznoj dobi života, zaputili smo se u dom za stare i nemoćne osobe Sveti Josip u srednjobosanskom gradu Vitezu. Taj dom u duhu baštine Božje riječi, slijedeći socijalni nauk crkve, vode sestre služavke malog Isusa. U mirnoj oazi u kojoj vladaju usporeni životni ritmovi, igranje društvenih igara, duhovni razgovori sa svećenikom i časnim sestrama, te obične staračke priče, nema stresa, dreke i strke koju nose neka druga životna razdoblja. Razgovarali smo sa sestrom Rudolfom Paradžik, ravnateljicom Doma Sveti Josip u Vitezu. Naš utemeljitelj, sluga Boži Josip Štadler, je 1907. godine kupio veliko polje, veliko imanje za naše sestre služavke maloga Isusa da bi proizvodili hranu i da bi siromašnoj djeci u Sarajevu mogli priskrbiti tu hranu koja im je bila potrebna. Ali, nažalost, 1946. godine komunističke vlasti su oduzele naše imanje, polje Svetoga Josipa, i 1949. naše su sestre morale skroz otići iz Viteza. Tako da je to podugo trajalo, da sestre se nisu vratile, i iza ovih promjena u Bosni i Hercegovini opet smo se vratili i vraćen nam je naš samostan Svetoga Josipa dolje na stanici, koji je bio devastiran skroz, potpuno. Crkva je služila za magazin, bile su šivaone, neke velike mašine, štofovi u tome, i on kad su nam vratili, iz temelja se moralo sve ponovno krenuti i obnavljati. Tako da je naša zajednica počela opet, zaživila je opet ponovno u Vitezu, bili smo radi toga jako sretni i radosni, da smo se opet vratili u Lašansku dolinu i da smo mogli opet ponovno raditi ono što je naš utemeljitelj zamislio, da služimo malenima, nemoćnima, da budemo Božja ljubav i Božja dobrota ovdje, kako je to trebalo da bude. Nastojali smo to i činiti, premda je bilo puno problema, puno poteškoća i sa vlastima i sa dobivanjem dozvola i tih papira, svi koji su potrebni, ali eto, uspjelo se i sad smo ovdje na dva mjesta. Za veliki jubilej 2000. godine, rođendan našeg malog Isusa, mi smo odlučili da učinimo nešto za malene, za male ovdje ovoga kraja. I naša zajednica je odlučila da sagradi jednu socijalnu ustanovu, a to je starački dom za stare i nemoćne ovdje, kojima bi sestre služile. I 2001. je bio blagoslov postavljanje kamena temeljca i krenuli smo sa realizacijom izgradnje ovoga doma, ove ustanove. Radilo se i gradilo se tako kako se moglo, kako smo primali donacije i kako su naše sestre zarađivale u Njemačkoj i po drugim kućama, prikupljali smo financije, tako da smo tek 2009. mogli zaključiti gradnju i bio je blagoslov doma. Uzoriti kardinal Vinko je 27.2009. blagoslovio ovaj dom i zaželio nam Božji blagoslov u radu i nastojanju da uzmognemo uvijek biti Božja snaga, Božja ljubav, Božja dobrota onima koji nas budu trebali. I to nam je fino krenulo, tako da smo od 2009. prošle godine smo slavili mali jubilej, 5 godina od osnutka naše kuće i rada našega doma. 1. svibnja slavimo uvijek naš patron kuće, Sveti Josip Radnik. I toga dana smo lijepo proslavili, bilo je svečano i tako svake godine činimo. Naša ustanova ima 70 mjesta za bolesne, za potrebne, upravo za one koji ne mogu kod kuće više biti i koji rodbina smješta ovdje. To su ljudi koji su iz ovoga kraja većinom, ali iz Kaknja, iz Zenice, iz Sarajeva i okolice, čak i iz Tuzle neki dođu, koji imaju, na primjer, rodbinu ovdje, poznanika i tako. Nakon razgovora u prostorijama za prijam gostiju, uputili smo se u kapelicu koja se nalazi uz središnji hol u prizemlju. Riječ je o svojevrsnoj duhovnoj oazi čitavog zdanja u koju stanari dolaze kako bi dobili duhovnu okrepu.
mi se ondje predslavi kućni svećenik velečasni Pavo Brajinović, kojemu je to pastoralni zadatak. Nalazimo se u kapelici Doma Svetog Sveti Josip i kapelica je građena u sklopu doma. Kad je građen dom i kapelica je uređena. Napravljena je tako, klupe su napravljene u stvari od naših hrastova koje smo posjekli da bi mogli kuću postaviti. To je bio gaj, to je bila šuma i onda smo sagradili, napravili od hrastovih klupa. Naš jedan čovjek je ovdje majstor napravio. Ovdje imamo svaki dan svetu misu i molimo sa stanarima krunicu svaki dan. Znači na večer je sveta misa, a ujutro i za doručka molimo s njima krunicu. U korizneno vrijeme također molimo i križni put sa stanarima i sa osobljem svakog petka u 10:45. Sastanemo se ovdje i obavimo pobožnost križnog puta da bi se duhovno upravo spremali za Uskrs. Stanari koji mogu doći nedjeljom, otvorimo i ova vrata koja su kao harmonika i hol posluži isto za kapelu, tako nam i susjedstva isto ljudi dođu koji su stariji, koji ne mogu ići u župnu crkvu, dođu ovdje na svetu misu kod nas. Imamo kućnog svećenika koji služi za dijeljenje svetih sakramenata, tako da niko ne umre bez bolesničkog pomazanja ili svete ispovjedi i pričesti. I to nam je jako drago da nam je uzoriti kardinal omogućio da imamo kućnog svećenika. Ovo je već treći Don Mić nam je preminuo, on je bio veličasni Slaviša koji je otišao nakon manje od godinu dana i sad je veličasni pravo Pavo Brajinović koji je još nije u mirovini, ali eto uskoro. Ali hvala Bogu da je tu i sretni smo radi toga. I mi sestre nastojimo isto tako priređivati bolesnike i stanare za svete sakramente i dijelimo svetu pričest nedjeljom po odjeljenjima. Kad stari ne mogu doći ovdje u kapelu, nosimo im svetu pričest. Nakon razgledanja i razgovora u kapelici, obišli smo cijelu zgradu te se susreli sa sestrama, osobljem i stanarima. Neke smo zatekli u ležernom razgovoru, drugi se nisu osvrtali na naše kamere jer su gledali televiziju. Osoblje smo zatekli na njihovim radnim mjestima, u ambulanti, po sobama, pomažući starijima, radeći ono zbog čega su uposlanici jedne ovakve institucije. Zavisi od bolesti bolesnika, od terapije. Najčešće imamo, na primjer, evo sada sestra Sonja priređuje pravi inhalaciju jednoj baki koja ima bronhitis. I jučer je bio doktor. Ovo je peta po redu, ali baš nedjelje dobro. Sad smo sređivali termine za slikanje pluća koja se obavio obično u Vitezu. Imamo jednog bolesnika koji ne možemo u ratu u Vitezu, pa smo nazvali Novu Bilu da ide gore direktno, jer kako u domu zdravlja nemaju lifta, pa ne može s njim napraviti ni ultrazvuk, ni drugi pregledi koji su potrebni. Smo nazvali sestru Ankicu Tomas da ona uredi da dođe gore neko, jer bolnica neće da obavlja preglede što ima u Vitezu. Što o domu Sveti Josip misle korisnici njegovih usluga, upitali smo neke od stanara u domu. Ja sam Ankica Suđić iz Putićeva Donjeg, Župa Dolačka. Ovdje sam možda 15 dana, nisam dugo. Meni prelijepo. Sad ja ne znam šta više imam reći, meni je super, ja zadovoljna i sa osobljom, i sa masacnima, sad zasadao. Na kraju smo o iskustvu rada na novoj pastoralnoj službi razgovarali s velečasnim Pavom Brajinovićem, dušobrižnikom Doma Sveti Josip. Ja bi kroz ovo vrijeme, evo, dok sam bio tu, prvo pohvalio potrebci od časnih sestara, svih radnika, s kojom oni to ljubavlju rade. Ja moram priznat, nakon 45 godina svećeništva, da ja sad učim od njih. Valjda je to i Božja milost, jer drugačije se ne moglo ni raditi.
U ovoj se kući točno zna ko šta radi. S kojom ljubavlju oni susreću te stare, oblače, popravljaju, češljaju, miluju. Ja samo gledam, ako ne čovjek postupao sa zdravim osobama. Zahvaljujući porastu životnog standarda i unapređenju zdravstvene zaštite, dolazi do produženja životnog vijeka, a time i većeg udjela starijih osoba u celokupnoj populaciji. Mnogim ljudima pomisao na starenje budi strah od smanjenih mogućnosti, popularno nazvana kvalitetnog života. Također se plaše bolesti i smrti. Na svu sreću, čovjek ima vremena kroz srednju životnu dob preispitati svoje vrijednosti i drugu polovicu života usmjeriti na ono što je doista bitno, a to su vjera i obitelj, te tako, bez razočaranja, spremno dočekati stariju životnu dob i umirovljenje.